savjetovalištu, oni savjetovalištu trebaju predočiti dvije stvari. Trebaju predočiti popis svoje imovine i trebaju predočiti popis svojih vjerovnika. Znači li to da će savjetovalište može dobiti neki financijski savjet koji je za njih povoljniji od stečaja? Jeste, svakako. U slučaju da ipak se pokaže da je stečaj najbolje rješenje, što je onda sljedeći korak? Opet je volja samog dužnika, hoće li podnijeti prijedlog sudu za otvaranje stečajnog postupka. I ako se to dogodi, što onda? Prvo će stečajni sudac pozvati vjerovnike, dakle na prijedlog dužnika, da još jednom se zajednički sjedne i da se vidi postoji li mogućnost da se dogovori o načinu otplate duga ili hoćemo... Moratoriju nekome. Ako toga nema? Ako nema, stečajni sudac će donijeti odluku o otvaranju stečajnog postupka, kojom će odlukom također odrediti povjerenika stečajnom dužniku i ide se u utvrđivanje imovine i također se ide u utvrđivanje, u stvari pozivanje svih vjerovnika, utvrđivanje koliko su te tražbine. Što se rasprodaje, što se neće prodavati? Dakle, prema prijedlogu zakona pojedine stvari se podrazumijeva, u stvari uzimamo da su one bitne, imaju određenu vrijednost za samog dužnika. Taj dio imovine će se nastojati zaštititi i prije svega će se nastojati zaštititi nekretnina koja je nužna za zadovoljavanje osnovnih životnih potreba dužnika, stečajnog dužnika i njegove obitelji. Dakle, nekretnina bi bila onaj posljednji dio imovine koji bi išao u prodaju. S time da mnogi od građana koji su, da tako kažem, ostali zarobljeni, na primjer ostali su bez posla, a rate kredita su porasle, oni bi se možda i riješili nekretnine i otišli u podstanarstvo kada bi bili recimo sigurni da će biti zaštićeni od prodaje nekretnine u bescjenje. Kako u toj situaciji tog osobnog stečaja zapravo izbjeći tu situaciju da se ono što još ima dužnik ne bi prodao u bescjenje? Ono što je prvo bitno u stečajnom postupku i što se razlikuje od ovršnog, za vrijeme ovršnog postupka i od kad se postupak pokrene i dok traje, kamate i dalje teku vjerovnicima. U slučaju otvaranja stečajnog postupka, u onom trenutku kad je stečajni postupak otvoren, dospijeva glavnica i ne teku više kamate. Znači, to je ona prva stvar koja je različita od ovrhe, od prisilnog ostvarenja. Druga stvar koja razlikuje ovrhu od stečaja jeste ta da će po određenim pravilima prodaja same te nekretnine bitno uvjetovana na jedan drugčiji način i ovisno o tome kako će se i vjerovnici dogovoriti na koji način će se postaviti limiti. Znači nema opasnosti da zapravo uđete u osobni stečaj, vaš stan bude prodan u bescjenje, a vi ste i dalje ostali. Tržišna vrijednost je svakako ona po kojoj će se prodavati, naravno u zaštitu onu što i nova pravila ovršnog zakona su podigla tu razinu. To je onaj minimuma koji se neće moći nikako prodati. Ako je sad prva ključna pomoć građanima to što im staju kamate koje su ih tjerale nizbrdo, sad dolazimo do onoga možda najvažnijeg za one najugroženije, a to je što će se i kome oprostiti. Bitno je znati da pojedine tražbine se neće moći nikako oprostiti. To su prije svega naknade za uzdržavanje djeteta, znači i to je jednostavno opravdanje. Tako u društvu djeca su najosjetljivija kategorija. Druge tražbine koje su zaštićene ako je netko počinio kazneno djelo i na temelju počinjenog kaznenog djela ostvario imovinsku korist. Znači, taj dio imovine koji je on protupravno stekao i koji mora vratiti je jednostavno dio koji ne trpi povlasticu da bi se dužnik mogao osloboditi obveze. Zatim izrečene novčane kazne. Znači više jedna penalne... A sve ostalo je potencijalno moguće da se oprosti u kojem iznosu? U onom koji je zapravo ne naplati nakon što se proda sve što se prodati može? Nije samo što se prodati može, nego im postoji jedno razdoblje provjere ponašanja dužnika. Ono je prema prijedlogu zakona sada od 2 do 7 godina. Ono što je bitno reći, zašto smo se mi opredijelili za kad 7 godina protekne, to će u pravilu biti u slučaju ako se radi o jednoj mlađoj osobi koja je radno sposobna. Naravno, ako će se raditi o umirovljeniku koji ima minimalnu mirovinu, neće nikako biti 7 godina razdoblje provjere. Nakon 7 godina osoba koja je to provjereno ponašanje je bilo u redu, ponašala se korektno, to je definirano, utvrđeno, ta osoba
dalje može početi ispočetka. U drugim sustavima koji imaju brzo, dakle koji ne poznaju provjeru ponašanja na takav način, oni na određeni način oduzimaju poslovnu sposobnost dužniku. Da vas pitam još jednu stvar, kad govorimo o tome, u tom periodu od tih recimo 7 godina, što od plaće ostaje dužniku? Dakle, medijski je bio popraćen dio u prijedlogu zakona u kojem je sadržano da će povjerenik određeni dio novčanih sredstava ostaviti, pa da je jedan od kriterija, ono što je bitno, jedan od kriterija je zajamčena minimalna socijalna naknada uz druga prava koja Zakon o socijalnoj skrbi sadrži. Imali smo dosta prijedloga i smatraju naši građani da bi to trebalo ipak biti fiksno, određeno, jasno, transparentno, tako da mi analiziramo, imamo određenih prijedloga na koji način to mjeriti, tako da ćemo svakako prihvatiti prijedlog i sad s obzirom na to da smo jučer imali okrugli stol, prolazimo sve dane prijedloge, primjedbe i izdefinirat ćemo jedan novi tekst koji ćemo također staviti u javnu raspravu. Drugim riječima, ponovno ključne stvari, kamate staju, vama ostaje minimum egzistencijalni koji je država propisala, što uspijete u probacijskom periodu otplatiti, otplatili ste, a ostatak će biti oprošten. Imamo li logističke snage, s obzirom na velik broj blokiranih građana, da to provedemo kao država? Dakle, ono na čemu mi temeljimo institut stečaja potrošača su savjetovališta, jer naši građani jednostavno, potrebna im je pomoć oko financijske pismenosti i ovaj preostali dio koji bi se doista upustio u postupak pred sudom, to mora svima biti jasno, taj postupak nije lak, izuzetno je težak, bit će težak kako za dužnika, tako i za članove njegove obitelji. Ipak dajte jedan dio sebe da nadzire osoba koja praktički s vama nije imala nikakve veze do sada, tako da i u drugim državama jako mali broj se upušta u sam postupak pred sudom.